područje jugoistočne Europe moglo bi se ponovno vratiti u mračnu prošlost zbog jačanja napetosti i nacionalističkih dijaloga, rekao je na otvorenju konferencije o međukulturnom i dijalogu s crkvama i vjerskim institucijama predsjednik Europske pučke stranke Joseph Daul. Na skupu osim Europučana najbrojnije političke grupacije u Europskom parlamentu sudjeluju i predstavnici različitih vjerskih zajednica i institucija. Ivan Dukarić Stubičar. Međuvjerski dijalog ključan je u Europi, a osobito na viševjerskom i višeetničkom području poput Balkana, rekao je Joseph Daul ističući kako nacionalistička retorika ima sve više maha nasuprot dijalogu, te bi se zbog toga to područje moglo vratiti u mračnu prošlost. Daul je naveo primjer njemačko-francuskog pomirenja nakon Drugog svjetskog rata, te hrvatskom premijeru Andriju Plenkoviću, koji je također pozdravio skup, poručio da zbog toga ima osobitu odgovornost za ovu regiju. Hrvatska šefica izaslanstva pri radnoj skupini o međukulturalnom dijalogu i dijalogu s crkvama i vjerskim zajednicama, europarlamentarka Dubravka Šuica, podsjetila je na izazove koji stoje pred Europom u tom smislu, te na doprinos Hrvatske tom procesu. Vi ste iz uvodnog izlaganja, iz uvodnih gostiju, da je ovdje su sve religije zastupljene i nadam se da ćemo kroz ovaj dvodnevni dijalog doći do nekih boljih zaključaka nego što smo ih imali na samom početku. O izazovima dijaloga govorio je i pomoćni biskup zagrebački Ivan Šaško, kao i zaslanik kardinala Josipa Bozinića, ističući kako je crkva uvijek otvorena dijalogu. Na skupu je govorio predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković, koji je također podsjetio na važnost dijaloga koji nema alternativu. Oni kršćanski korijeni koji su nosili u stvari razvoj Europe i bili ključni za razvoj Europe, danas se nalaze na kušnji. S druge pak strane, islam koji jača brojno muslimansko stanovništvo u Europi, pa i ovaj novi izbjeglički val, isto tako doveli su do promišljanja kako osigurati suživot. Židovska zajednica u Hrvatskoj sudjeluje preko glavnog rabina Lucijana Moše Prelevića, koji ističe da je važno međusobno poznavanje i odgoj za razumijevanje. Zato mi je drago da svakodnevno dolazi jedan do dva razreda, dolaze kod nas u sinagogu, a vidim da obilaze druge vjerske, razne vjerske objekte, razne zajednice i da govorimo o judaizmu. Uopće nije bitno šta će njima ostati u glavi, ali osjećaj da je to normalno, da smo tu među njima, da to nije ništa grozno. Skup nastavlja s radom sutra, a na kraju skupa predviđeni su i zaključci koji bi prema riječima sudionika trebali potaknuti suradnju za dobrobit ljudi različitih kultura i vjera na europskom prostoru, ali i šire. Ovo područje jugoistočne Europe moglo bi se ponovno vratiti u mračnu prošlost zbog jačanja napetosti i nacionalističkih dijaloga, rekao je na otvorenju konferencije o međukulturnom i dijalogu s crkvama i vjerskim institucijama predsjednik Europske pučke stranke Joseph Daul. Na skupu osim Europučana najbrojnije političke grupacije u Europskom parlamentu sudjeluju i predstavnici različitih vjerskih zajednica i institucija. Ivan Dukarić Stubičar. Međuvjerski dijalog ključan je u Europi, a osobito na viševjerskom i višeetničkom području poput Balkana, rekao je Joseph Daul ističući kako nacionalistička retorika ima sve više maha nasuprot dijalogu, te bi se zbog toga to područje moglo vratiti u mračnu prošlost. Daul je naveo primjer njemačko-francuskog pomirenja nakon Drugog svjetskog rata, te hrvatskom premijeru Andriju Plenkoviću, koji je također pozdravio skup, poručio da zbog toga ima osobitu odgovornost za ovu regiju. Hrvatska šefica izaslanstva pri radnoj skupini o međukulturalnom dijalogu i dijalogu s crkvama i vjerskim zajednicama, europarlamentarka Dubravka Šuica, podsjetila je na izazove koji stoje pred Europom u tom smislu, te na doprinos Hrvatske tom procesu. Vi ste iz uvodnog izlaganja, iz uvodnih gostiju, da je ovdje su sve religije zastupljene i nadam se da ćemo kroz ovaj dvodnevni dijalog doći do nekih boljih zaključaka nego što smo ih imali na samom početku. O izazovima dijaloga govorio i pomoćni biskup zagrebački Ivan Šaško, kao i zaslanik kardinala Josipa Bozinića, ističući kako je crkva uvijek otvorena dijalogu. Na skupu je govorio predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković, koji je također podsjetio na važnost dijaloga koji nema alternativu. Oni kršćanski korijeni koji su nosili u stvari razvoj Europe i bili ključni za razvoj Europe, danas se nalaze na kušnji. S druge pak strane, islam koji jača brojno muslimansko stanovništvo u Europi, pa i ovaj novi izbjeglički val, isto tako doveli su do promišljanja kako osigurati suživot. Židovska zajednica u Hrvatskoj sudjeluje preko glavnog rabina Lucijana Moše Prelevića, koji ističe da je važno međusobno poznavanje i odgoj za razumijevanje. Zato mi je drago da svakodnevno dolazi jedan do dva razreda, dolaze kod nas u sinagogu, a vidim da obilaze druge vjerske, razne vjerske objekte, razne zajednice
i da govorimo o judaizmu. Uopće nije bitno šta će njima ostati u glavi, ali osjećaj da je to normalno, da smo tu među njima, da to nije ništa grozno. Skup nastavlja s radom sutra, a na kraju skupa predviđeni su i zaključci koji bi prema riječima sudionika trebali potaknuti suradnju za dobrobit ljudi različitih kultura i vjera na europskom prostoru, ali i šire.